kluba i svim roditeljima iz kluba koji su pomogli organizaciji današnjeg turnira. Te na kraju zahvale i našim natjecateljima koji su napokon kapirali kako bi se danas pokazali u najboljem svijetu, ali i vama, dragi gledatelji, jer ste ih možete podržati u ovoliko velikom broju. Sada ćemo napokon krenuti s pozornicom.
Thank you.
krećemo sa polufinala informacija 2. U prvoj rundi će nam se predstaviti informacija kod startni broj 51, Hard Pain. Yeah.
ćemo pročitati informacije koje su se kvalificirale u finale kategorije.